Dragi ljudi, evo upravo mi je došla jedna ideja i želim snimiti ovaj video. Tema je hrabrost. Što je hrabrost? Postoji puno definicija različitih koje bi moglo okarakterizirati što je hrabrost. Međutim, ono što je meni izrezoniralo i što mi je zapravo došlo u moju realnost kroz jedan nevjerojatan primjer zapravo je da je hrabrost nije odsustvo straha, već je hrabrost svejedno napraviti akciju unatoč strahu. I evo daću jedan primjer kako je to nekako napokon nakon toliko godina nekako sjevo meni. Bio je jedan ovako lijepo i sunčan dan i bio sam u šetnji sa našim malenim ljubimcem, maltezericom Mimi. I tako dok smo šetali ispred kuće, dogodilo se nešto što mi je pokazalo zapravo ne teorijsku definiciju što je hrabrost, već što je hrabrost, kako to izgleda, kako to izgleda u realnosti. I to uvijek prepričavam, a nije bilo tako davno zapravo. Znači taj mali maltezer, 3 kile, tad još čak i bila manja, oko 2 kile imala, ona je primijetila nešto novo u vrtu i jednostavno vidjelo se na njoj, odnosno primijetio sam da se pojavio jedan strah, onako nelagoda. I počela je lajati i onako bježati i to. Međutim, ono što se desilo nakon toga, nakon tog prvotnog onog straha, koji je bio onako dosta primjetan, je da je zapravo nije ustuknula. Znači, napravila je 2 koraka iza, pa 3 koraka naprijed, pa opet 2 koraka iza, pa 3 naprijed. I tako malo po malo ona se približavala toj jednoj vreći najlonskoj. To je bilo nešto novo, nešto što još nije doživjela, nešto što još nije vidjela. I malo po malo, to je trajalo neko vrijeme, ona je došla do te vreće koja se u prvom trenutku toliko prepala da je čovjek pomislio pobjećača i to je to. Ali ona je svejedno došla do te vreće, do tog izvora straha i kad je vidjela da zapravo ta vreća nije ništa strašno, sve je prošlo, sve se smirilo, nastavila je igrati se, njuškati i upravo taj događaj mi je pokazao pravu definiciju što je zapravo hrabrost, a to je osjetiti strah, ne ignorirati ga, osjetiti ga, primijetiti ga i svejedno napraviti akciju. Njoj u tom trenutku bila znatiželja nešto što je vuklo naprijed, a nama to može biti bilo šta drugo. Najbitnije je da kad osjetimo taj strah, on se pojavi, pogotovo kad treba izaći izvan neke komfort zone, a primjerice kod Mimi je komfort zona bila to dvorište sa vrlo definiranim uvjetima. Znači, znala je sve što se zbiva. Međutim, ta jedna vreća koja se našla u vrtu, to je bila nova varijabla, novost. I kad se pojavi nama neka novost, neka nova situacija u životu, neka nova prilika, moguće da ćemo osjetiti strah. I to nije ništa loše. To je samo onaj ego kaže, tu je nešto novo, pazi, to možda mi je pametno, to možda ti neće donijeti šta god. Znači, bazirano će biti na nekom strahu. Međutim, u tom trenutku, ako je ta neka naša želja, taj glas srca, kako bi ga mogli opisati, intuicija,
kako god ga nazovemo, zapravo nije ni bitno. Ako je ona dovoljno jaka i stvarno istinski osjetimo, nešto nas privlači tome, nešto nas vuče. Osjećamo da nas nešto vuče, da napravimo to, ali javio se taj ego i kaže, stani, nije pametno, oprez, stani. I u tom trenutku hrabrost je svejedno napraviti tu akciju. Znači svejedno napraviti tu akciju unatoč tom strahu. I kad napravimo akciju, zapravo ćemo vidjeti da taj strah je bio iracionalan. Iracionalan, znači uopće nije bio realan. Kao što je i Mimi, kad je došla do te vreće, zapravo vidjela da to nije ništa strašno, da je to bez veze. Ali da nije napravila taj korak, da nije napravila 3 naprijed, 2 nazad, pa 3 naprijed, i da nije došla do te vreće, ne bi nikad spoznala da taj strah koji se javio nije ništa strašno, da je nebitan, da je toliko nevažan, da samo ga treba osvijetliti. To je baciti svjetlo na tu tamu, na to nešto što je nazovemo kontrastno i osvijetliti ga. I to je moja pouka, moja priča zapravo koja mi je pokazala što znači hrabrost kod jednog takvog malog stvorenja. Još mnogo nekih poruka mi je jednostavno pokazala na primjerima i to će biti u nekim možda sljedećim videima, ali jedno tako malo biće, strah se pojavi, ali svejedno hrabrost je tu jer je znatiželja jača i ona ide naprijed, nije odustala i došla je do toga i osvijetlila je taj strah, taj nalonsku vreću sa svojom prisutnošću i sa svojom svjetlošću i onda je taj strah nestao. Tako da, eto, htio sam to podijeliti s vama i vidimo se u nekom sljedećem videu.